si šminka na bok, konačno da. Dugo se nismo vidjeli. To je u stilu sa I will be standing. Tako si našminkana i u sadnjem spotu i to sve što. Ne, to sve nešto. Ta... A I sve si, sve si taj, ono, ko je ko da si kineski tako ti stvar zvuči i sve u, u okice sve nešto. Jel to namirno? A, je Bljeda si. Ne, ne uvijek, uvijek se tako. Uvijek se tako šminkam, ali nisam ne. tako našminkana na spotu I will be standing. Tamo imam samo usta namazana u crveno. A ovaj... Čekaj, čekaj, čekaj. A... Je Jel to, je to kao sad... To je prirodno te ili imaš još svjetlo neko na sebi? Imam svjetlo. A dobro. Imam te... svjetlo jer inače mi je užasno loše svjetlo. A ok, super, super, super. To je puno sjena. Dobro. Šta? Da. Elton Šta? John Elton John, I, I'm still standing, Barbie, I will be standing. I will be standing, da. Eh? I will keep standing on this ground. Znači, gle, od Gustafa preko Barbara do sad, a i kroz tvoje faze, znači, ja ne znam jednu mladu kantautoricu koja se toliko mijenja. Šta, kol, koliko ti je jeboto ovak ispada da ti je staž silno puno, on zapravo i nije toliko, ali si puno si utakmica u nogama već imaš, s obzirom da, znaš, ono što se počelo si ko srednja školka, sad si mama. Da, mlada sam počela. Mlada sam počela i zato se čini ono da sam tu već sto godina. Pa dobro, ali jesi, ali se fakat puno se mijenjaš. Šta ne? Glazbeno. Život je konstantna promjena. <laughs> Meni ti je dosadno ako je stalno isto, znaš, ono. A dobro, šta sad, ova zadnja faza s engleskim, to će reći želim van ili će reći samo ne da mi se pjevat na hrvatskom ili će reći samo je faza isprobavam? E, to je zapravo se desilo full spontano. Imam ti jednu frendicu koja je armenka i živi u Americi. Ne? Pričamo, komuniciramo na engleskom, i bila me pitala da joj snimim, tad, još, tad sam još ono, bila aktivna s Barbarima, i onda me bila pitala da joj snimim e, neku stvar samo s gitarom, da ja otpjevam, da bi volila me čuti kako zvučim solo, kao uvijek si u bendovima, uvijek si kao prikrivena sa ostatkom ljudi. I onda sam ja bila počela snimat e, Biser je pred svinje ili tako nešto, za nju videić. I onda sam mislim, čekaj malo, daj da napravim nešto novo na engleskom da razumije tekst. I onda u biti to tako krenulo. Napravila sam je tu jednu stvar uh, koja će se naći na ovom albumu. Uh, i, I onda se nekako samo otvorilo i krenula sam. Nije da želim van, nije mi to uh, neki cilj. Naravno, ako se desi, super. Ali to se nekako spontano desilo i nije da sam prestala pisati na hrvatskom. Ja i dalje pišem na hrvatskom ali ću odvojiti materijal. Neću, ovaj, neću miješati hrvatski i engleski. Što će reći kad se makne korona i kad počneš opće, opće, opet svirat, da, ćeš, da nećeš i hrvatski i engleski, nego samo... O... Ne, ne, ne. U živo, će ići sve, ali ovaj, što se tiče izdanja, to ću odvojiti. Uh -huh. Neću na albumima miješati hrvatski i engleski. Ali ima Armenka neke špage da to baci negdje i progura vani. Ma ne znam da li ima, ali zapravo mi niti, ovaj nije. Neću prijatelje iskoristavati za takve stvari, pokušavati iskoristiti za takve stvari. No dobro, pa ne mora biti nužno iskoristavanje, šta? Ne, ne, ne. Ima, ima, ona svojih ovaj, stvari u životu, neću je sada još s time opterećivati da se tu bori za mene. To ću e, ja ovaj, okay. ovako. Ok, dobro, a šta, znači album će na engleskom izaći tu ovdje i to je to. hoćeš oćeš ići, koliko je tebe su zadnje dvije godine, koje, to dvije koje se nisu desile, koliko su tebi sjebale planove ili općenito postojanje glazbeno? Ha, pa dosta je to svima poremetilo situaciju što se tiče tih live um, ovaj, koncerata, pojavljivanja. Ali u biti meni ti se to, kad se pojavila korona, znači Prvi lockdown je krenuo, ako se ne varam, 17.3. Uh -huh. uh, a ja sam rodila 14.3. i 16. sam izašla iz rodilišta, tako da ti meni to ono sve bilo... U biti ja ni ne bi mogla bila tada ništa radit. A nekako sam onda poslije iskoristila to vrijeme da se napokon uh, prihvatim snimanja uh, albuma, zato što imam tih pjesama brdo i to već čeka od... Mislim, čeka, stoji, nastaju i nove... Imam, imam, preko 20 stvari i to je trebalo početi snimati, počelo, trebalo se početi baviti sa time, tako da mi to ono idealno došlo sada ovaj period da, da se napokon prihvatim toga. Genijalno, a daj mi reći koliko ti, se, koliko ti se promijenilo, sad kad si spomenula, koliko ti se promijenilo Barbie prije neka si postala mama i sad u smislu opće odnosa s pisanja kantautorskog, jel se mijenja išta? Jel se kemija neka u čovjeku promijeni kad postane mater? ili, je, ili ne utječe toliko puno ništa? Definitivno se promijeni kemija, ali ne bih rekla da ta kemija utječe na stvaralaštvo i na način pisanja. Ja i dalje funkcioniram na isti način što se tiče stvaranja i pisanja. Tu, tu sam uvijek, uvijek me iste stvari inspiriraju, uvijek, ok, imamo mi, imamo Alen i ja neke momente. Zapravo imamo jako puno tih nekih ideja, pjesmica što smo u Jolandi pisali, onako više iz neke zezancije, ali ko zna, možda i to ono, napravimo, neki album sa dječjim ovaj pjesmama. But, to je gen, to bi da, trebalo... Ali, ali... Puno, puno, puno više radim, puno više sam, puno sam aktivnija od kad sam postala mama nego prije. Naš prije je onako sve bilo ok, imam vremena, ma to ću polako, ma neću sad s tim singlom, ma neću to sad snimat spot, nemamo vremena. Znaš, sad sve ono, idemo, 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 idemo. Treba gristi, treba radi, treba iskoristiti svaki slobodan trenutak. E, to, to. A da, da, reci, s obzirom na, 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 na kako je recimo da se zadnje dvije, znači ko da se nisu, tebi su bile pauza te godine, ali šta, sad, šta kao, šta kao dalje? Oćeš ove godine, ako bude normalno moguće, oćeš ići to ispromoviravati po terenu i tako to? Apsolutno, apsolutno. Da, da, imaš, da, da. imaš već nekih ono, zacrtanih ili planova? Uh, da, da, ima, ima već nekih datuma. Uh, trebam još dobiti definitivnu potvrdu, uh, ali u planu je i Split, i Šibenik, i Zagreb, i ne znam, ima nešto i Koprivnici. Sad, sad je to u fazi ovaj... Uh, dogovora i znači sada radimo tu neku turdu. E, a ovo što nekom... si rekla kao sad sve na brzo, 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 koliko si se promijenila, koliko ti kuš od tog deteta koje je počinjalo onda, koje je stalo pred mikrofon, sad da ne, da ne fulam jebote, koliko je to točno godina bi? Kad, kad, si, kad, si, kad, si, kad si ti bekala u Gustavima? Ja sam ušla u Gustav, to dvije 2007. Dvije 2007, ja sam mislila Aha, to, pa dobro, nije to toliko strapa, pa dobro, nije toliko, toliko, toliko ono, dugo. Samo te se stal, stalno jesi, stalno si prisutna, pa se čini jebote ko da je ono, ko da je 25 godina, a ne, ne znam, malo. Da, sigurno se izme, si, ova stara oče više. <laughs> ne, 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 nego to, koliko si se, koliko si se ti promijenila s obzirom na početak, od kad si, znaš, ono, koliko si zrelija i kad si uopće klik taj u smislu, kad sama sebi možeš, s obzirom da imaš te promjene u karijeri, kad možeš skužiti, da si se počela mijenjati. Ono. Koje su ti, znaš, u tom razdoblju, koje su neki periodi kad si skužila u jebote sad više, to nije kako je bilo, sad je ili ozbiljnije ili je naš, a, autorski potpunije i to, znaš, jer cijelo vrijeme u principu kako se stalno tražiš i kako stalno se mijenjaš, to da ti ne bude dosadno, ali kad si sama sebi, znaš, ona vjerojatno ima neki moment kad si skužila, Sad, okay, sad to više nije samo zajebancija i zabava, i posao. Pa mislim da sam ja to shvatila odmah u prvom trenutku kad sam ušla u Gustafe. Do tada mi je to bila neka vrsta A, za što, A tad sam, Tada sam shvatila da je to to, ja, ja sam tad odustala od fakulteta, mislim, nije, nije, nije mi se dalo trošiti vrijeme i život i živce na nešto što me ne interesira u tom slučaju je to bio fakultet, mm. koji sam to upisala, nije me nije me to interesiralo. E, i u biti tad sam shvatila da je to moj životni poziv da ću se ja sada time baviti. Mm. I definitivno da, kad sam izašla iz Gustafa, to jest pred kraj Gustafa, sam počela shvaćati da ja želim se izraziti kao autor, tu sam mm. znači osjetila neku promjenu i da želim Uh, a prije toga je bilo ja želim naučiti svirat znači jer da bi se mogla izraziti kao autor nešto napisati puno mi je lakše ako znam nešto svirat tako da sam mm -hmm. počela učiti svirat onda sam počela pisati pa su onda nastali ti barbari barbari su bili onako super super ispušni ventil znači da, da ja sad izbacim sve to van iz sebe što sam do tada gojila mm -hmm. i i onda jednostavno je došlo do neke vrste zasićenja gdje je meni trebala neka promjena e, i onda sam počela nekako je u barbarima nestalo te kemije magije ne znam svako je otišao nekim svojim putem mentalno i mislim i, i život ljudi su ono, dobili razne poslove I, i onda sam ja bila malo tu izgubljena nisam znala šta i to je jednostavno spontano došlo. Da sam ja, ja sam jednostavno nastavila pisati dalje pjesme. Samo nisam znala u kojoj ću ih varijanti izvoditi, kako će to izgledati i tako dalje. Ali nije da, se tra, nije da sam se ja tražila, niti se tražim, nego ja jednostavno... To tako izgleda, ja mislim. To tako izgleda da se ja tražim, jer je svaka pjesma drugčija. Ja radim pjesme na taj način da svakoj pjesmi, svakoj vibri... Dam, dam joj žanr koji ona zahtjeva i traži. Po mom a, Znači, to je autorska, to je, to je namjera zapravo autorska, a ne, ne u smislu e, pikanja sad idemo ovako malo, idemo onako, nego baš želiš ne, ne, Da, ja želim tako, znači, za ovu pjesmu I will be standing, ok, taj riff imam stvarno već dugo i e, dugo sam, mislim da, je, da, sam, da sam ga 2013. nastao je kao vježba, uh -huh. sam vježbala gitaru svirati, nastao je kao vježba i svidio mi se, i onda sam ga vrtila godinama, 2013. Tekst je nastao pred... Hm, ha, ne znam koliko je prošlo. Možda je tamo negdje 2017. 2016. ili 2017. Sam napravila tekst i ovaj... I sam rif je nekako tu pjesmu um, ufurao u taj etno-folk džir. Mm -hmm. E a jel ti smeta, jel ti smeta s obzirom na, na, na situaciju u domaćim medijima, jel ti smeta to što naši izvođači koji pjevaju na Engleskom uvijek su na neku foru korak iza ovih koji se kao na materinjem jebi izražavaju. Pa kao, ne znam zbog čega je to, da li radio stanice, od, od, bilo ko jako, jako manje. Daju, daju jednak prostor ljudima koji pjevaju engleski bez obzira koliko oni dobri bili uključujući žiličku, sva pa tvoj album naš xy z njih? Pa, Dunja isto ha, pa, mislim da e, radio stanice definitivno više vole kada se pjeva na materinjem jeziku jer e, Bez obzira šta je ta glazba na engleskom jeziku od raznih kantautora, kantautorica koji si sada nabrojao, odlična, super, uh, nudi se jako puno glazbe na engleskom jeziku ljudi kojima je to materijni jezik i mislim koje, što je svjetska produkcija i naravno da će prije... Uh, da će prije pustiti to što im se već vrti u džiru nego ne, ne znam, ne znam. Mislim, meni ne smeta. Meni ne sm voljela bi da je drugčije, ali šta sad, tako je kako je, neću se sad da A inače, generalno, tvoja situacija, to na medijskoj sceni, tvoj clickbait, tvoja opće pozicija sad kako jesi, s obzirom na ono početka kanta autorstva, jesi ti sretna s tim ili bi htjela ono bildat? Pa, htjela bi bildat, ali nekako to ipak puštam spontano da se dešava, nije da nisam još uvijek u toj fazi da idem na nekakvu ono, da idem odrađivati neku kampanju da sad ok, sad idem ja to izgustat. Nego jednostavno spontano. Sad sam dosta fokusirana na to snimanje albuma i ok, moraš, da, u zadnje vrijeme moraš sve ono. Šta, šta više toga podijeliš na društvenim mrežama, to je bolje za tvoju poziciju u tom medijskom svijetu. Tako da, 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 a... ovo sad trenutno kako jesi, znaš, jel ti se s obzirom na, na druge cure i sve činite jebi ga i ovak, bez obzira na stilska različitosti ili sličnosti, mali je broj kvalitetnih kantautorica na domaćoj sceni i sad kako vas malo ima, a u poziciji ste da u principu dajete sve od sebe, pa režete, pa kvalitetno radite, pa sadržajno radite, bla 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 i onda se desi da ne znam, neka se neću govoriti jer neću na pamet znati, ali neka cura u bade kostimu, ono, snimi icimici mici, po žici i onda ona ima ona, 20 miliona pogleda, a vi se morate jebac ono, desetak tisuća i toga. Da li te male brojke utječu na percepciju vas ko ozbiljnih autorica u smislu širine naše ono publike. bilo bi ljepše da, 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 je drugčiji sistem, pa da ljudi koji rade svoju glazbu i sami potpisuju da oni po defaultu imaju daleko veći broj pogleda i pažnje medijske, do čim je situacija totalno obratna. Da, bilo bi lijepo, ali znaš, uvijek, <laughs> Uvijek uh, u, u bade kostimu situacija kupuje više pogleda nego, ne znam, ovako zakopčan do grla. Mislim. Dobro, kad se skidaš u bade kostimu onda? Skinula sam se za gone back. <laughs> do, go Dobro, ali gone back je isto on, ostalo nekakvih 10-20 hiljada, ne? Da, desetak, desetak. Da, Ne znam da li treba, ovaj, vjerojatno treba tu i uložiti, bustati uh, video da se pojavljuje, ali nikad nisam bila neki fan tih bustanja i tog... Da, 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 ako prirodno. Če, ako, ako će biti hype, onda, onda će se desiti uh, prirodni hype, recimo kao što se desilo u početku sa Barbarima. Mm -hmm. A sve to što se busta, ne znam, nije mi ne bi se ja dobro osjećala, znači da sada mm. izguram to, da plaćam, da, da me se mm. čuje, da se nešto desi oko mene. Rađe plaćaš i rađe, ti od početka karijera zapravo ulažeš, tebi su video spotovi, vizualni, taj nadogradnja ti je full bitna i u principu svaki je ona relativno pažljivo biran za svaku stvar to, taj ti je bio full bitan. Jel si ikad, jel si imala, možda, sam, možda jesi pa sam skipo, Jesi imala ponude tipa raditi glazbu za kazalište za tako, naša, za druge te video forme. A, napravila sam uh, glazbu za dvije predstave. Mm -hmm. uh, tu poreču. Mm -hmm. Znači, jedna je uh, mašta, u njoj sam i igrala. A mm -hmm. uh, je, priče je to. A? Priče to. Kako? Priča je to uh, kako je iskustvo kako je bilo odigrati. Super. Super, jako mi se sviđa gluma, jako mi se sviđa kazalište i super mi je bilo raditi glazbu za kazalište. Znači, napraviti još, dodati začin na čitavu atmosferu koja se dešava u igri, znači naglašavati neke situacije. Evo, to mi je stvarno bilo jako lijepo. U i drugoj predstavi sam gumila sa glasom, kao, bila sam radi, radiostanica, voditeljica na radiostanici uh, I u biti to je predstava Kat Tad uh -huh. I za nju je bio ovaj posljednji single Znači to je naslovni single, soundtrack uh -huh. I ovaj, bilo još nekoliko pjesama koje su nastale Mislim da će planira, Planiramo taj soundtrack izbaciti kao album Isto uh -huh. uskoro, tako da će ići još jedan single Sa iste predstave van kada bude izašao album. Uh -huh. Jako, jako lijepo iskustvo, mi se sviđa kazalište i općenito taj svijet. E, dobro, mislim da je dosta bitno i utječe na to s kime surađuješ, tko su ti suradnici kakva je vibra između vas. Evo, mi smo imali stvarno sreću da se među nama desila fenomenalna vibra ono, i glumci, i redatelji, uh -huh. cijela ekipa. Ono, A spotovi? Bilo. A spotovi, spotovi su mi da, dosta bitni, ali to se isto nekako spontano dešava. To, naš, evo sad ovaj posljednji što smo radili, uh, Dejana Kotiga, ona je imala odmah tu viziju, znači napraviti uh, Nju je inspirirao taj tekst u refrenu I don't want to be eaten Želim da me se probuta Da, da nestanem da, ne. Nju je to, to asociralo Odmah na poziciju uh, Žene u današnjem svijetu Mislim uh, I to kako se od žene uh, Očekuje da će ona Biti kućanica Majka i Sada i karijeristica Znači ono žena mora biti sve i ona je mene tu prikazala kao osobu, znači ona je to stavila u tu e, tradicionalnu sliku, zato sam u toj narodnoj nošnji i prikazala je zapravo kako ja ludim u toj situaciji gdje se od mene očekuje da budem sve nešto, a zapravo ne dolazim do, do sebe, ne, ne uspjevam izraziti sebe i ono što bih htjela, ono što jesam i ali eto znači ona je prikazala u tome odbacivanje tradicije zapravo ne odbacivanje tradicije jer tradiciju trebamo njegovati mm -hmm. nego je poboljšati Uh -huh. Zato na kraju ostajem u toj podsuknji tradicionalnoj, zato što ne treba znači, skroz odbaciti tradiciju, već je jednostavno uh -huh. unaprijediti, napraviti nešto bolje. E, dok, a dok radiš to, kad sad govoriš, jel, jel imaš osjećaj i potrebu uh, prenositi poruke u smislu zagovarati i biti nekakav glas generacije svoje i ekipe u smislu tog nekakvog jakog ženskog pisma ili ti je bitno samo sebe izraziti u smislu autorski pustiti sve što s obzirom da imaš ne nemir, ali potrebu stalno raditi, stalno, stalno nešto izbacivati. Jel ti, znaš, ono, kod, kod, puštanja glazbe vani, jel imaš potrebu i dodatne poruke bacat ili ti je dosta samo ono ti bit mirna i sad ok, sad sam pustila to van, što, je, ono, što sam htjela reći, rekla sam dalje, me se ne tiče. Uh... pa prvenstveno mi je bitno da izrazim ono šta, šta imam na duši uh -huh. a ponekad se desi da ono što ja imam na duši ima i ostatak ekipe generacije uh -huh. pa se desi taj neki moment ali meni to nije znači cilj prvenstveno da, da idem ja sad uh, da se kroz mene kanalizira nekakva poruka generacije uh -huh. eto kušen. E, a dobro, a reci mi za, za jel imaš nekakvu s obzirom, jel, jel imaš dojam da je tvoja karijera e, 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 hm, da to da to sklopim a da ne bude krivo, da ne ispadne krivo. Znaš, jel, jel si količina materijala koji radiš i uloženog truda, vremena ili sve, je te ikad deprimira s obzirom na malo tržište, na male brojke, na, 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 na malu publiku, čak mislim našu na malu publiku i u kontekstu fucking Severina i Džibonija i sve, zakon malih brojaka. I sad kad to porežeš i to kažeš kaž, da nisi zainteresirana za te neke sekundarne, tercijarne i ostale stvari koje su pravo si dosta koncentrirana samo na radit, i na, na Tako je, i producirat na sadržaja, manje na formu, a kod nas je obično je ono, full se traži, daje nam ono, od tog društvenih mreža do x, x, z, a ja, stalno prisutnosti na znači, sve načine. Znaš, ono, jel te nekad, jel bude zamorno, jel te isfrustrira činjenica da to radiš, radiš, reš, ali te nekad ikad se pukneš glavom u čelo i, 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 rukom u čelo i kažeš, ono, jebate šta, za koga, je to Ili je, je dovoljno za me ono. Ako sam ja sretna, i Alen i ekipa na kraju krajeva to će maleno i jednog dana rješavati egzistenciju, to je dovoljno. E, naravno, da ima momenta ono kada bi pukla i vrištala i ulovi me neka depra zato što bih htjela možda nešto više, a to sve ide polako ili možda sam ja sama sa sobom u nekakvom sukobu još uvijek znaš kao htjela bi možda nešto više ali ne želim dati više i takve neke situacije možda uh, ali načelno sam ja zadovoljna sa, sa, sa zato što zato uspijevam izbaciti sebe glazbu onako kako je čujem i nemam Nemam nikoga da mi nameće i da mi govori šta bi trebala raditi. Uh -huh. Ja, Alen, e ekipa koja svira, Marko, Gogi, tko god se nađe tu u džiru, e, svi se jako dobro razumijemo i niko nikome ništa ne nameće. E, ja ne znam da li sam ikad trebala e, nekome od njih reći u kojem žanru, u kojem smjeru ta ideja treba ići. Mislim, njima je odmah to jasno kad čuju skicu, kad čuju srž pjesme, njima je to jasno. Tu nema nekog ovaj, uh, posebno, posebnog objašnjavanja. Tako da sam ja zadovoljna načinom sa time, ali da, uh, ponekad smatram da, evo recimo... Uh, Pjesma, uh, right place and right time. Mislim da je full radiofonična i radio friendly, ali ona nikad nije, za, nije zaživjela u tom uh, smjeru. Okay, na engleskom je pa je to uh, jedna okolnost koja otežava. Uh, ali s obzirom da je recimo, gone back se vrtila dosta po radio stanicama i još uvijek se vrti. Čudno mi je za recimo, za tu pjesmu da se nije desilo nešto više sa njom i to mi je i to mi je onako bilo dosta krivo evo da se ona nije uhvatila ali vjerovatno je tu kumovalo i to što tada još nisam imala nikakve izdavače iza sebe, sve sam slala sama Uh -huh. A opet uh, puno više puno više kontakata ima izdavač nego što ih ja imam, mi skupim i zapišem u tekicu i onda šaljem uh -huh. ove. Da da. Tako da Sorry, tako ima, da. tako da ima, da, trenutaka kada kada budem deprimirana malo i pitam se šta ja to radim, da li bi možda trebala naći još neki posao uz sve to. Uh -huh. <laughs> ali onda me nekako glazba, kada, kada krenemo raditi ponovo, onda si mislim, ne, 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 E, a daj mi reci, molim te, čisto, bez, bez naravno ikakvih brojaka, ali zanima me čisto fenomenološki s pozicije relativno mlade autorice, još uvijek, sa nekakvim stažom, ajde, desetgodišnjim i malo više samostalnim na sceni. Koliko si ti blizu ili daleko i koliko opće ljudi poput tebe mogu biti blizu ili daleko od rješavanja nekakvog svog egzistencijalnog statusa da ti je glazba u principu zadovoljavajući ono, primarni financijski alat s kojim možeš, ne znam, tipa što danas određuje sve cijenu izvođača na terenu osim broja klikova? Jer dosta se stvari u industriji mijenjaju od vremena ono, kad si počinjalo, od se pun kurac stvari promijenilo. E sad, da li su klik ovih da li su klikovi i medijska prisutnost? Šta, na šta je u vrijeme kad se, recimo, više nema prodaje CD-ova, nema prodaje albuma kao nekog alata, bar ne na klasični način, to je sve spalo na nekakvu m, samo promotivne varijante i vrijednosti i brojke. Koliko ti, znači ono, koliko izvođač poput tebe kad si možeš. E ok, sad sam, sad sam baš fakat ne moram više biti razmišljat, trebam li imati drugi treći posao ili se mogu fakat koncentrirati samo na glazbu Pa mislim da je dosta teško. Ja imam tu sreću da e, ne moram plaćati stanarinu i znaš ono, znači, tu nemam u startu nekakve troškove u životu, e, tako da mi je puno lakše nego drugima možda. Uh, ali nalaziš se, trebaš se snaći na sve načine, jer stvarno ono prije si prodavao CD i zaradilo bi, zaradilo bi se love od toga, sada sve ono su streamovi, mislim da je sada bitno da se na tim društvenim mrežama uh, istakneš uh -huh. i onda uh, zarađuješ i radiš uh, uh, nekakve usputne isto poslove koji uh, involviraju glazbu. Uh, znači, tu su, eto, glazba za predstave, kazališta, mm -hmm. uh, reklame, ne znam, glazba za neke druge izvođače. E, za kog si da. radila sve? Za kog pišeš? Nisam za nikoga, ali imam brdo ideja, brdo pjesama mm -hmm. i... Uh, ne vjerujem da ću to sve moć ja sama snimiti i mm -hmm. za svog ota naš ima tu jako jako puno pjesama je ostalo još iz doba barbara koje su super meni osobno i koje imaju potencijala da se napravi nešto od njih uh, ali no, vidjet ćemo, vidjet ćemo mm -hmm. šta će ovaj, biti od svega toga ali eto, eto tu i tamo neka reklama uleti pa eto to kazalište je bilo u điru mm -hmm. uh, a drugo, sada kao... Ja, to što spominjaš, šta... vidjet ćemo, vidjet ćemo. Šta ti, je, šta ti je vidjet ćemo tvojih idućih par, par godina? I šta, šta je sve e... od... Ako imaš od tih planova mimo sad snimanja albuma i recimo da je 2022. da si nju stavila u nekakve gabarite, ali šta, šta, šta bi sve voljela još glazbeno raditi u percepciji, ono, projekciji, idućih 20 tridesetak, 30 50 godina, uopće nebitno koliko dugo, što bi voljela raditi da, da ti je ona da znaš da ti je kike to moram napraviti, to mi je do or die. Jel ima takvih stvari? Da, voljela bi, voljela bi za neki film uh, sudjelovati, uh, s, u nekom filmu sudjelovati sa svojom glazbom ili napraviti glazbu za neki film. Hmm. Uh, da. Voljela bi svirati, evo, voljela bi svirati, voljela bih napokon oformiti bend kako treba. Sada smo u toj nekoj situaciji oformljavanja benda, jer će trebati odraditi sve te promocije. Uh -huh. I voljela bi imati tu neku fiksnu postavu uh, s kojom kvalitetnu, ono, na full visokoj razini s kojom se može ići svirati posuda, jer mi je stvarno ovih zadnjih par godina dojadilo da ja sviram solo na gitari, uh -huh. pa sada sam nešto počela sa Luperom, ali ja sam jednostavno bend osoba, nisam ja uh -huh. solo. Znaš, tu, tu se imam previše stvari o kojima trebam razmišljati kad sam solo i onda me to razmišljanje pojede. A ovako uh -huh. kad sam sa bendome, onda se tu desi ono, jedna divna energija gdje se opustim i znam da ostali brinu isto o svemu koliko i ja, ali nekako je ta briga raspoređena na nas pet, a ne samo na mene. Kužem, ono e, to. a jel se bojiš, s obzirom da ti nisi onda išla u ovom periodu kad je od pandemijskoj sve, ali si pričala s kolegicama i kolegama i svimi s kojima sam ja pričao, manje više su svi, užasno je zbunjujuća situacija, bar s pozicije ljudi koji odlaze na stage i stanu pred publiku, koja je ili s maskama ili u razmacima ili je bila sve nekako čudno bilo i doživljavalo se taj, taj doživljavalo se taj moment pandemijski kao da je hm, svi su zbunjeni, kao svima je lijepo svirat, ali svi kuže da u principu ništa to nije, isto, kao isto, nije da, apsolutno da, je daleko sve od old school normala, normala koji će se vratiti kite ili neće nikad, ali ono, znaš, koliko se možeš sad zamisliti, jel ti opće, jel ti opće, jer, a pričajući s ljudima o publikom, ljudi su ful zbunjeni, ne u smislu čak toliko da, da su prestrašeni više od tih COVID, nego da je to sve nešto kao, sve se sjebalo jebate, sve nešto bilo je kao normalno, a sad je, sad je, kako da su ljudi izgubili onaj psihološki efekt, kao ne danas, da nam se više na koncerte ići, jer, jer ono, daj jebote, 50 tisuća potvrda, ne, više ne možeš doći staviti kartu, ono, plati plovu i zajebavati se. Nego ono, A, evo, jeba... neće li, ne... hoće li neko kašljat u mene, hoće li me zaraziti, neće li me zaraziti. I onda su priče, onda ljudi, od ono, Tolje do, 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 ne znam, Billy Joan, do, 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 ra, široki raspon izvođača, ono, maksimalno komercijalni, do Alter Indi, gotovo istasku iskustvo. Kao idemo, pa sviramo i sve se nešto kao događa, ali zapravo to što se događa je full laboratorij. Full je nekako, ono, i je i nije. I onda su svi, znaš, ono, kao trebalo bi biti, konačno se vratiti, trebalo bi biti efekt, evo nas, ajmo sad to što ti, što ti očekuješ, kao, e, sad ću se vratiti, konačno je, imat ću dobar band, i ćemo svirati, Šibenik, Split, Zagreb, što se sve već nabrojilo. I onda se ono desi, jebata, Šta, šta... Ja. E, ja sam kroz ove dvije godine svirala uglavnom ljeti. Znaš, mm -hmm. i e, tad su bile ok situacije i naš fani si na otvorenom, pa nema svega toga. Ali, mislim, gledam po sebi, meni je, meni je flaka ići na neki... Nema više ono da ćeš ti sad spontano otići na neki koncert. E, ok, ma, čuo sam da svira, ne znam, Sarad u Puli, ajmo se zaletiti Džir do Pule, pa ćemo, ono, ići na koncert. Ne, nema toga. Moraš se unaprijed zabilježiti, poslati mail, rezervirati kartu koja se, recimo, ne plaća. Znači, uh -huh. ono, moraš si full isplanirati sve to, pa uh -huh. moraš imati sve te potvrde. Plaka je to. Uh -huh. I te maske. Mislim, mislim da je... Uh, Čudno, definitivno. E, mislim, čudno ti je ići u dućan kad su svi oko tebe sa maskama. Mm -hmm. Kamo ti neće biti čudno svirat pred publikom koja je na razmacima, ima maske, ne može plesat, svi moraju mm -hmm. sjedit. E, tam nije baš neka... neka imaš lijek tijek. protiv toga. Nemaš, imaš. Kako sama u sebi, u glavi to riješiš kad Barbara Munjas da stane u travnju ili svibnju ili na proljeće prije ljeta sa I will be standing. kako će, kak će se album zvati? Uh, right place and right time. A, e, ok, s albumom novim i onda sve i onda nešto kako. Jel ti, bude, jel ti bude ikad bedi izvuč ona the best of same sebe kad skužiš da je ne mora čak ni publika mlaka biti, nego da je tako jednostavna situacija bude izazovno ponekad da mislim bude, bude izazovno zato što uh, postoje neka očekivanja da ti sad trebaš to odradit savršeno bez greške uh, i onda si pod pritiskom toga i onda pod pritiskom toga nešto zezneš recimo uh -huh. može se desiti nešto uh, zezneš i u biti da ideš s tom Idejom da moraš izvući najbolje iz sebe, a zapravo najbolje se funkcionira kada ne razmišljaš o tome nego mm. samo ide srcem unutra i ne mareći za očekivanja. E, I will be standing je i single. Bil tako ispod ili ćeš izbacivati još nešto prije. Ne, ne, neću ništa prije izbacivati. Samo poslije. Dobro, i kad je kad je album vani onda to što je još brojke i slova sredinom trećeg mjeseca. Mm -hmm. To sredinom se ništa ne, po, ništa ne pomiče, ne ovisiš o COVID potvrdama i sranjima, to Ne, ne, snimili smo, snimili smo sve te pjesme koje idu na... Na album sada je to u fazi miksanja, na dosnimavanja još nekih ostalih instrumenta. Ta, ja moram još vokale riješiti neke gitare, neke idu iz pilota, neke ću ponavljati mm. i tako te neke braseve treba nadosnimiti uglavnom ali polako se bliži prema kraju neke pjesme već imaju ono, tu finalnu formu koja će biti e, još samo neki detaljčići ali ja, jako se veselim ja ful sam ful uzbuđena zbog toga albuma evo stvarno nisam Odav, odavno kao prvo nisam izdala nešto album od 2014. zadnje što je bilo sa Barbarima. Mm -hmm. e, tako da sam ovaj, sad u nekoj fazi gdje sam uzbuđena kao malo dijete i meni Dobro, sve... ono u principu to će biti tvoj realno debitantski da kao, kao da. sad krećeš sad na, A, znači će te Aquarius nominirati e, za, pori, za porina za debitanta godine. <laughs> <Ajde>. <laughs> da, onda ću ovaj, za par godina izaći sa nekim pseudonimom, pa će opet biti ovaj e, to, to, to. Dobro, Barbie, thanks. To je to manje više. Ti još iz ako smo ništa nismo spomenuli, a da smo trebali spomenuti, da ti je bitno oko promocije albumčeta i opće rada 2.0.2.2. obzirom da je užasno nezahvalno išta, išta predviđat, ali ona pod pretpostavkom da neće biti nekakvog pete varijante i sedmog vala oksi morona ili kako se zove ova zadnja varijanta. Ja mislim postoji. da ćemo ići do osamnaiste varijante. Dobro, do, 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 Samo sam, sam, da. Da, da, da ona, da, da imaš, jel imaš ikakve, ikakve još želje, jel smiješ uopće imati želje, čestitke i pozdrave za, za, i planirati išta u vrijeme u kojem ste ono, možeš planirati ništa. Mislim, postoje neki planovi i želje, ali te stvari se ne govore. Step by step, ok. okay. Da, da. Ima, ima nekih lijepih ideja i planova na kojima se radi, ali o tom potom jer. Uh -huh. Sve što se izgovori prije vremena postoji velika opasnost da se ne desi na kraju. Dobro, onda šutimo. Dobar proizvod je dobar proizvod, ma koliko mi šutili o tome, tako nekako reklama išla. Da, eto. Super. Tako. Hvala Barbie, to je to. Hvala Adios. tebi. Adios, čujemo se, vidimo se, ajde Jao. sretno. Bog Čao.